I naredni prilog, poštovani gledaoci, govori o solidarnosti. Oni su bili ovdje kad je bilo najteže. Nekadašnji borci armije Bosne i Hercegovine, heroji sa Neretve. Jedan od njih je Samir Gološ Tarza, danas ratni vojni invalid s velikim procentom invalidnosti. Već duže vrijeme Tarza boravi u inostranstvu na liječenju, koje je svakako samo po sebi dosta skup tretman. Dok iščekuje ishode liječenja, njegovi prijatelji, komšije, dojučerašnji saborci, još u maju prošle godine odlučili su se na gest vrijedan svake pohvale. Naime, započeli su radove na saniranju njegove porodične kuće u Donjoj Mahali. Ovako je to izgledalo početkom ljeta prošle godine. Pripadnik armije, ranjen invalid, koji je trenutno na liječenju u Londonu. A što se tiče ove akcije, ovo je sad početak jer imamo dosta kuća, pogotovo u starom dijelu grada gdje mašine ne mogu doći, a većina je kuća uništena, 100%. To je inicijativa i kolega boraca iz mjesne zajednice. Imamo još par kuća tu, pa počeli smo sa njegovom. Bili su i prošlog ljeta kao i teških ratnih godina u Donjoj Mahali svi ko jedan. Za svog druga, borca, prekaljeni prijatelji, suze rata zamijenili znojem, zasukali rukave i kamen po kamen započeli su gradnju doma svome drugu Samiru Tarzi. Međutim, tako često uz mnogo entuzijazma treba i dosta sredstava, posebno u slučaju kada je riječ o sanaciji potpuno srušene porodične kuće. Radovi su na kratko vrijeme prekinuti, dok još jedan čovjek nada se plemenitih namjera, dobre volje i isto tako solidnih mogućnosti da kao donator pomogne u realizaciji započetog. Riječ je o direktoru privatnog preduzeća LS Nijazu Kasumačiću. Ovih dana radovi su nastavljeni, punom snagom ljudi iz srca prepunog želje da onim dobrim u čovjeku dobro za dobro vrate. Za dobro sutra u svom Mostaru, njihovom i našem Tarzi, koji je zaslužio dom u gradu, za čiju slobodu mnogo je dao.